Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Mateju. Kad Isus išao s gore, pohrli za njim silan svijet. I gle, pristupi neki gubavac, pokloni mu se do zemlje i reče: Gospodine, ako hoćeš, možeš me očistiti. Isus pruži ruku i dotakne ga se govoreći: Hoću, očisti se. I odmah se očisti od gube. Kaže mu Isus: Pazi, nikomu ne kazuj, nego idi pokaži se svećeniku i prinesi dar što ga propisa Mojsije, njima za svjedočanstvo. Završen je ciklus čitanja Isusovog govora na gori kako ga donosi Matej evanđelist. Odmah nakon tog govora Matej nas spušta s gore, u nizinu. Isus zajedno s učenicima tako silazi s gore, a njemu hrli silan svijet. Goru možemo slikovito zamisliti kao mjesto na kojem je Isus sam zajedno sa svojim učenicima. Možemo shvatiti kako gora predstavlja izolaciju Isusa i učenika. Ona je i sama po sebi uzdignuta, tako reći izolirana od onoga što je u nizini. Tako su sada Isus i učenici. On je odabrao svoje učenike i sada je s njima, te ih podučava onim osnovnim stvarima i ponašanjima kako bi bili što bolji vjernici i njegovi nasljedovatelji. Vjerujemo kako su učenici upijali svaku njegovu riječ. Potvrda tome nam može biti i Matejev iskaz o svim tim govorima na gori. Kako god da nam se gora činila izolirana od ostatka svijeta, učenici s Isusom ne ostaju stalno na toj gori. Oni ne bježe u izoliranost, ne bježe od stvarnosti, nego upravo suprotno, oni silaze u nizinu. Možemo zamisliti koliko i kako im je bilo lijepo i ugodno boraviti s Isusom na gori, slušati sve ono što on govori, bez ometanja drugih ljudi, mnoštva koje ga želi dodirnuti, pitati, vidjeti. Koliko god to vrijeme bilo posebno i korisno učenicima, očito je potrebno i ovo drugo vrijeme, vrijeme nizine i susreta s ljudima, rekli bismo vrijeme svakodnevnog života. Isus tu podučava svoje učenike još nečemu silazeći u nizinu. I ne samo tadašnje svoje učenike, nego uči i sve nas. Isus pokazuje kako sve ono što je on govorio na gori, sva ona blaženstva, zlatna pravila i upute o bogobojaznom životu, sve se to živi u svakodnevici. Sve to čovjek treba pronaći, ispuniti, slijediti u svome svakidašnjem životu. Tome su potvrda toliki životi svetaca koji nisu bili sveci u nekom drugom svijetu, niti su bili drugačiji od nas. Bili su ljudi baš poput nas. Imali su probleme i živote kao što ih ima svatko od nas. Ali oni su uspjeli u svoje živote utkati Isusov govor i sve ono što su od njega naučili. U sve one trenutke gore, a to su trenuci milosnog susreta s Gospodinom kroz molitvu, oni su živjeli trenutke svoje nizine, trenutke kad su se susretali s ljudima raznih profila, dobrima i lošima, suočavali se s mnogim problemima. Važno je ne razdvajati goru od nizine. Ako i promotrimo goru, ta što je ona nego jedna uzvišena nizina? Do gore se može doći iz nizine, iz gore se spustiti u nizinu. Gora i nizina povezani su i nemoguće ih je rastaviti. Tako je nemoguće rastaviti molitvu i kontemplaciju od svjedočanstva koje vjernik treba dati u svakidašnjem životu. Znamo svi da su nam draži susreti na gori nego življenje u nizini, jer nas u nizini čekaju svi problemi i surovosti života. Tako i ovaj gubavac može predstavljati sve te poteškoće koje nerijetko od nas čine gubave, nečiste ljude. Nečiste zbog nesvjedočenja kršćanskog života. No Isus je taj koji može ozdraviti našu gubu i koji ju i ozdravlja.
Zato povedimo Isusa sa sobom kad se spuštamo s gore u svoje nizine. On će svojom prisutnošću i svojom riječju ozdraviti sve ono što nas čini gubavima, nedostojnima kršćanskog poziva. On će iscijeliti sve naše zamršene odnose, te ćemo tako moći dati svjedočanstvo gore svima koji su s nama u nizini.